Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. U današnjem izdanju donosimo. Na posljednjoj sjednici Gradskog vijeća Osijeka prije ljetne stanke usvojeno godišnje izvješće o izvršenju proračuna za 2014. Osječka gradska uprava zbog transparentnog poslovanja dobila najviše priznanje Instituta za javne financije. U Hrvatskoj će biti proizvedeno oko 600.000 tona pšenice, što je dovoljno za domaće potrebe, ali ratare muči novi EU kodeks procjene kvalitete zrna po kojem bi njihova nekoć vrhunska pšenica mogla skliznuti u okvire nekvalitetnijih. Otvoren prvi osječki festival slikovnice pod nazivom Čuvari priča. Cilj programa je približiti djeci kulturu čitanja i kroz radionice, izložbe, igraonice i pričaonice potaknuti na razmišljanje o vodi i ekologiji. Održana je posljednja sjednica Gradskog vijeća Osijeka prije ljetne stanke. Usvojeno je izvješće o prošlogodišnjem izvršenju proračuna, a primjedbe oporbe jednim dijelom opovrgava i nedavno dobiveno priznanje. Naime, Osijek je zbog transparentnosti vođenja financija dobio najviše priznanje Instituta za javne financije i svrstao se u najbolje po ocjeni instituta. Tijekom sjednice otvorene su i druge teme. Nepotizam pri zapošljavanju ili princip dodjele udžbenika bile su neke od njih. Bez žustrije rasprave usvojeno je godišnje izvješće o izvršenju gradskog proračuna za 2014. Pa što se tiče prošle godine o kojoj smo danas na gradskom vijeću i vodili raspravu, grad Osijek je poslovao pozitivno, 1,5 milijuna kuna smo bili u plusu u prošloj godini, 2014. Nekih 417-418 milijuna kuna je ono što smo prihodovali i potrošili. Što se tiče uvijek zanimljive stavke, a to je kreditne zaduženosti grada, kredita smo preko 65 milijuna kuna otplatili u tom periodu. Zbog zakonskih izmjena gradovi prolaze kontinuirano smanjenje proračunskih prihoda, no kako je rečeno, cilj gradske uprave je naslijeđeni manjak iz prošlih godina što prije pokriti, financije uravnotežiti i likvidnost čuvati. Tijekom rasprave o izvršenju proračuna bilo je kritika iz HDSSB-ove oporbe za koje bi pak gradonačelnik volio i da su osnovane. Ja bih volio da u tim kritikama ima više argumenata, onda bi se ja osjećao puno zadovoljniji. Ako smo nešto radili korektno u uvjetima koje imamo, odradili na jedini mogući način, onda je to činjenica koju treba priznati. Ali nema većeg kritičara od mene kad je u pitanju život u Osijeku, teškoće koje imamo, jer ja svjedočim tome svaki dan i posvećen sam tome svaki dan da poneki problem riješim. O vođenju financija u Osijeku nedavno je svoje mišljenje dao Hrvatski institut za javne financije. Zbog transparentnih financija Osijek je dobio najviše priznanje, ušavši u 20-ak nagrađenih od 576 konkurenata. Primili smo tu nagradu iz ruku ministra Lalovca prije 2 tjedna u Zagrebu. Tijekom sjednice iz redova oporbe prozvali su pak vijećnicu Silviju Dološić zbog njezinog navodnog političkog zapošljavanja u Zavodu za stanovanje. Ona sama rekla je da radi na zamjeni na 3 mjeseca, ali onda iznijela detalje o političkim ucjenama HDSSB-a dok je radila u Centru za profesionalnu rehabilitaciju. Što se tiče mog zadnjeg zaposlenja, ja sam zadnjih 1,5 godina provela kao jedina pravnica u Centru za profesionalnu rehabilitaciju, jedina stručna suradnica u sigurnoj kući. Svaki mjesec dana su mi produžavali ugovor zato što nisam htjela preći u HDSSB. Svaki mjesec dana, zadnji dan u mjesecu, su mi donosili ugovor da potpišem na još mjesec dana i vrbovali me u svoje redove. Obećavali mi kule i gradove da pređem u HDSSB. Ja imam jedan prijedlog. Ja predlažem gospođi Dološić da prestane raditi, ali uz jedan uvjet. Da to isto naprave Šatvar, da napravi Završki i gospođa Lovoković. Ako neko je zaposlio na stotine ljudi, pa onda u tome na sličan način u ovom prostoru zaposlio barem 5-6, da ne kažem 10 ljudi koji su priskrbljeni kroz činjenicu da pripada jednoj stranci, onda nisam mogao šutiti, a da ne kažem. Kad neko na takav način se ponaša i upire prstom u drugu stranu, onda je to isto kao da Hitler govori o ljudskim pravima.
U susret ljetnoj stanci gradske službe sa školama pak definiraju stanje udžbenika. Lani uveden program ove godine se nastavlja. Udžbenici se nasljeđuju, radne bilježnice će osim socijalno ugroženih obitelji biti potrebno kupiti. Sve ono što je interaktivno, što se popunjava, što su radne bilježnice, nažalost ove će godine roditelji morati sami kupiti. Dakle, prošle godine smo imali malo više sreće s prihodima nego što imamo ove godine, pa se to moglo izrealizirati. No, vjerujemo da je i dalje i ovo jedna velika pomoć roditeljima u nabavci svega što je potrebno za početak školske godine, kada se ne moraju udžbenici kupovati, već se nasljeđuju. Ako bude nedostajalo udžbenika u nekoj generaciji, grad će ih nadokupiti, poručeno je, dok će uništene udžbenike morati nadomjestiti roditelji. Ovaj model primjenjiv je 4 godine, koliko se vlada obvezala ne mijenjati udžbenike. Žetva ječma, uljane repice i pšenice u 2015. bila je tema sastanka strukovnih skupina proizvođača i prerađivača ovih ratarskih kultura koji je održan u Hrvatskoj gospodarskoj komori, Županijskoj komori Osijek. Nažalost, male proizvođače i ove godine ponajviše muči činjenica kako se niti u jeku žetve još uvijek ne znaju otkupne cijene žitarica te nepripremljeno za novo uvedeni EU kodeks procjene kvalitete žitarica. Sastanak strukovnih skupina biljne proizvodnje i usluga u poljoprivredi sela i mlinsko-pekarske industrije na temu žetve okupio je rekordno mali broj sudionika. To je zapravo razumljivo jer je okupljanje zakazano u vrijeme završetka žetve ječma i zahuktavanja žetve pšenice kada su ratari u najvećem poslu. Loš tajming ovog skupa, baš kao i već tradicionalne brige ratara, kao da nimalo ne brinu resorno ministarstvo. Žetva ječma je pri kraju. Oni koji su bili, što kaže, revni, koji su malo ranije sjeli, oni su već to poželi. I informacije su sa terena raznolike. Oni koji su više ulagali u kvalitetnije sjeme, prihranu i sve ostalo, zaštitu, znači imaju bolje prinose. Nažalost, dobar dio naših poljoprivrednika u situaciji takvoj da nisu mogli prihraniti, nisu imali uvjete i to je se odrazilo kako na količinu, tako i na kvalitetu. Isto tako je stanje sa pšenicom. U Osječko-baranjskoj županiji pšenicom je zasijano 48 tisuća hektara, a u Hrvatskoj 135 tisuća hektara, što je čak za 40% manje nego 2008. i 2009. godine. Prve neslužbene informacije sa terena dolazi da se radi o prinosima, prosječnim prinosima koji se kreću negdje 5-5,5 tona na obiteljskim gospodarstvima. Dakako, to je nešto više na velikim poljoprivrednim poduzećima, međutim ono što nas ovoga trenutka zabrinjava, a to je kvaliteta pšenice. Ratare posebice muči prošle godine uvedeni novi EU kodeks procjene kvalitete zrna po kojem bi njihova nekoć vrhunska pšenica mogla skliznuti u okvire onih nekvalitetnijih. Pokazatelji pokazuju da nemamo zadovoljavajuće proteine, posebno kada je riječ na obiteljskim gospodarstvima. Oni se kreću tu negdje od 9,5 do 11, ako bi se primjenjivala važeća tablica, gotovo veliki dio bi bio van trećega razreda, odnosno išao bi u stočnu hranu. Po tom kodeksu što se tiče ove godine, poljoprivrednice će izuzetno loše proći. O čemu se radi? Do jučer takva pšenica koja se danas doveze u silo sa hektolitrom preko 80 i više, dakle, bila je ekstra kvalitete po našem nekadašnjem standardu, a evo takva pšenica koja i danas ima hektolitar preko 80, proteini nažalost iz nekog razloga su ove godine niži. Oni su negdje u jednom dijelu pšenice, ovisno o sortama, oko 10, znači ja ih neću nazvati kako ju kodeks naziva, to je pšenica koja nije ni prva, ni druga, ni treća klasa. Slavonsko-baranjski seljaci će dakle strijepiti od načina i rezultata procjene kvalitete njihove pšenice. Ista firma koja je otkupljena 2 mjesta, uzorak u proteinu se razlikuje do 1-1,5% i ipak sumnjamo u mjerenje, stoga ćemo tražiti od Ministarstva poljoprivrede da podhitno na nekoliko mjesta u Slavoniji postavi referentni laboratorij gdje će poljoprivrednici, ako sumnjaju u analizu, moći odnijeti svoju pšenicu i potvrditi da li je ta kuća koja je mjerila dobro izmjerila. Stara i već poznata priča vrti se samo oko otkupnih cijena pšenice koje se u jeku žetve još uvijek ne znaju. Ovoga trenutka ne možemo govoriti o visini otkupne cijene. Ona je u nekoliko navrata varirala, sad se formalno spominje neslužbena cijena od kunu i 10, međutim ima nagovještaj da bi ista i trebala ići gore i ima nekih porasta na svjetskim burzama i zvanično negdje Budimpeštarska burza pokazuje ovoga trenutka valjda kunu
2019, s tim da znamo da je terminska isporuka pšenice najavljena za kolovoz, polovinom koloza negdje 1,21 kuna. Sve ukazuje kako će se sljedeća sezona u Hrvatskoj, pa tako i Osječko-baranjskoj županiji, pšenicom zasijati još manje površina. Jedina osječka privatna gimnazija Gaudamus je ove godine nastavila s lijepom praksom stipendiranja najboljih budućih polaznika te škole, a kako bi sve bilo transparentno, kandidati su prošli pravi mali natječaj. Osim testiranja znanja i pisanja eseja, s njima su obavljeni i razgovori, nakon čega je odabrano troje pobjednika, a dodijeljena je jedna posebna stipendija. Ovih je troje budućih učenika jedine osječke privatne gimnazije Gaudeamus svojim roditeljima znatno olakšalo financiranje njihovog srednjoškolskog obrazovanja, jer upravo su se oni kroz testiranje pokazali najboljim kandidatima i time zaslužili stipendiranje. To mi jako puno znači zato što mi omogućuje kvalitetno četverogodišnje školovanje i stvarno sam jako zahvalna na tome i nadam se da ću ispuniti sve moje obaveze. Išla sam u školu Julija Brenešića i Loku. Zahvalna sam na stipendiji zato što će mi ova škola omogućiti daljnje bolje školovanje. Želim se približiti svojim snovima, nadam se da će me Gaudeamus tome približiti. Zahvaljujem svima u Gaudeamusu, svima svojim bivšim profesorima koji su me djelomično pripremili za ovo. Kako bi sve bilo transparentno i kako bi stipendije zaslužili doista najbolji, organiziran je pravi mali natječaj na koji se prijavilo ukupno 73 učenika, a u uži krug ušlo je njih 7. Ispiti su donosili 60 bodova, esej 60 bodova, prezentacije 60 bodova, individualni razgovori 60 bodova i na kraju je svaki član komisije rangirao ko bi od njih bio upravo zaslužio tu titulu najbolje, dakle ko bi predstavio našu školu i ko bi zavrijedio tu titulu stipendista naše škole. Žiri nije imao ni malo lagan posao, a kandidate je dijelilo svega nekoliko bodova. Vrlo blizu vrhu bio i učenik koji je u konačnici postao vlasnikom posebne stipendije. Budući da nam se prijavio jedan učenik koji ima zdravstvenih poteškoća, dakle radi se o učeniku koji je u kolicima, dogovorili smo se da ćemo ove godine dodijeliti jednu posebnu punu stipendiju tom učeniku. Radi se o Ivanu Modriću koji nažalost danas nije mogao biti ovdje sa nama. Radi se o vrhunskom karatistu koji je 2013. i 2014. zaslužio titulu najboljeg mladog hrvatskog sportaša s invaliditetom. Gimnazija Gaudeamus, osim što je ovim natječajem omogućila besplatno školovanje ili školovanje uz djelomično plaćanje, pripremila je svoje buduće učenike na visoko postavljene standarde u obrazovanju, ali i u pronalaženju posla jednog dana. Četvrti dan Noljka donio izložbu studenata završne godine Osječke umjetničke akademije, ali i nevjerovatnu gužvu u dvorištu rektorata. Tamo je naime prikazana komedija Jovana Sterije Popovića Pokondirena tikva u izvođenju Narodnog pozorišta iz Tuzle. Broj zainteresiranih građana dokazao je da su Osječani istinski ljubitelji kulture i kulturnih događaja. Teško je reći je li na sinoćnjoj izvedbi Pokondirene tikve više ljudi stajalo ili sjedilo u dvorištu rektorata. Toliko je zanimanje vladalo za komediju u izvođenju Narodnog pozorišta iz Tuzle nastalu prema klasiku Jovana Sterije Popovića, dijelu koje doslovno nikada neće zastariti. Uvijek postoje neke pokondirene tikve, neki pomodari koji prate moderne tokove, a nemaju osnova za to, odnosno nemaju one temelje u kulturi, u obrazovanju, u svemu tome. Tako da mislim, svjesni smo toga da postoji to kod nas u Bosni, a naravno ima toga i ovdje. Dakle, ljudi koji streme nečemu bez nekog osnova i to priča je o tome, duhovita i uvijek aktualna. Remira Osmanović, koja je utjelovila Femu, kaže kako su u svojoj izvedbi, koja je premijerno prikazana u ožujku ove godine, pokušali malo dotjerati lik Feme, paurke koja si je umislila da je, kako ona kaže, nobles. I za mene i Aidu, rediteljku Aidu Bukvić, je bio izazov i zaista radili smo je kratko vrijeme, a pokušali smo je napraviti nešto malo bliže našoj današnjici. Ne toliko prostu, ne toliko jadnu seljačku, onu baš sterijsku da kažem, onu iz Mahale, iz sela.
Komedije su inače repertoar koji privuče najveći broj gledatelja, a i najčešći su žanr s kojim Tuzlansko kazalište dolazi u naš grad. Naše pozorište, narodno pozorište, kao takvo ima obavezu da ne može da igramo samo predstave koje dovode publiku, mora tu da budu i klasici i dječje pozorište održavamo i ne znam ja festivalske predstave, ozbiljne drame, duodrame. Međutim, publiku najviše privlače komedije, onda neka predstava koja prodaje komedije su inače najviše su gledane. U oči pokondirene tikve u galeriji Valdinger otvorena je izložba najboljih radova studenata Odsjeka za likovnu umjetnost Osječke umjetničke akademije. Otvoren je prvi osječki festival slikovnice pod nazivom Čuvari priča. Cilj ovog programa je približiti djeci kulturu čitanja i kroz radionice, izložbe, igraonice i pričaonice potaknuti na razmišljanje o vodi i ekologiji. Festival je otvoren predstavljanjem slikovnice Dubravke Pađen-Farkaš pod nazivom Tajna, a zanimljiv je bio i odabir ambijenta Park kod secesijskog Zdenca. Na prvu radionicu festivala slikovnice prijavilo se 30 mališana koji su kroz predstavljanje najnovijeg ostvarenja Dubravke Pađen-Farkaš naučili kako treba čuvati tajnu. Čitat ćemo, pričat ćemo, možda se čak budemo i igrali, a netko ko bude pažljivo i pozorno slušao i pratio o čemu razgovaramo dobit će i nagradicu. Ali to je tajna što? Slikovnicu je grafički osmislio i ilustrirao Dražen Jerabek kojemu je rad na ovom izdanju bio prilično izazovan. Ja kao ilustrator sam na neki način kao putujući biograf. Znači u ovom kontekstu sam biograf u smislu ilustracija. Znači Dubravka smišlja i osmišljava sadržaje priča, ja ih zapisujem na način da se zapravo ti sadržaje pojavljuju kao slike, ilustracije. Tijekom predstavljanja ove slikovnice djeca su sa zanimanjem pratila što im to autorica otkriva o tajnama, a je li im se priča svidjela, odlučili su podijeliti s nama. Je li ti se svidjelo ovo što si vidio? Pa da, naravno, bilo je lijepo čuti kako pričaju, a crtež od ovog crtača je odličan. Znači sviđa ti se knjiga? Da, ja mislim da ću kupiti. Što se tiče tajni, jel imaš nekakve tajne? Pa, mislim da ne, rekao sam sve tajne već mami i tati. Ali dobro otkriva tajne? Da. Danas smo slušali priče, natjecali smo i skakali smo u vrećama i neki su osvojili knjige za nagradu. I kako ti se svidjelo? Bilo je super. Bilo je super. Jeste otkrili tajnu? Pa, da. Osnovni cilj ovakvih manifestacija je promicanje čitalačke kulture među najmlađima koja, pokazalo iskustvo, ako se stekne u ranoj dobi, ostane navika koja traje cijeli život. Mi se trudimo što više možemo izaći zapravo van iz prostora knjižnice, jer još uvijek, bez obzira na to koliko se trudimo, postoje te predrasude o tome da je knjižnica nekako dosadno mjesto gdje rade nekakvi dosadni ljudi, a zapravo se to u potpunosti i to jako davno već promijenilo. Ovaj festival ujedno je i doprinos osječkom nastojanju da postane Europska prijestolnica kulture, a dio je aktivnosti europskog projekta Mladi za zemlju, koji u partnerstvu s gradom provodi Udruga Breza. U nastavku vrlo naporne međunarodne gimnastičke sezone, mladi osječki gimnastičar Andrej Koresteljev danas nastupa u kvalifikacijama univerzijade u južnokorejskom gradu Gwangju. 19-godišnji član osječkog kluba Innova Gym sa svojim trenerom Sašom Solarom pripremio je zahtjevnu vježbu na tlu kojom se želi prvenstveno plasirati u finale, a potom upustiti i u borbu za medalje na svjetskom studentskom prvenstvu u Južnoj Koreji. Andrej Korosteljev ove sezone najbolje rezultatsko ostvarenje imao u francuskom Montpellieru gdje se po prvi puta plasirao u seniorsko finale po spravama. Vikend počinje sunčanim, vrlo toplim i vrućim vremenom. Dan će proteći gotovo bez oblaka na nebu. U unutrašnjosti zemlje neku značajniju svježinu neće donositi niti slab istočnjak i sjeveroistočnjak. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati između 13 i 19, a najviše dnevne temperature bit će većinom između 30 i 33 Celzijeva stupnja. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite uz naš program.